još malo upute, jer znam da će vas se pola pogubiti. Znači, drugi pod M, znači imamo dijeljenje ove zagrade sa ovom. Ja sam sad napisao ovaj kroz, znači ovog sam stavio tu, a ovog sam stavio u nazivnik. Pa onda opet minus 8g ide u brojnik, a ovaj ide u nazivnik. Onda ovdje idem dvojni razlomak, rastavim. A sada, ako vas ovo zbunjujete, maknete ovo tu i vi možete raditi samo ovako. Znači 12 kroz 25, 12 kroz 25 podijeljeno sa 6 kroz 5, to je ovdje. To je 12 kroz 25 puta 5 kroz 6. To sam napisao ovdje. Sad imamo g na 19 podijeljeno sa g na drugu, to ovdje zapišemo, to je znači g na 19 minus 2 i g na 8 kroz 1 podijeljeno sa 6 kroz 5 je ovdje tu. Znači 8 kroz 1 podijeljeno sa 6 kroz 5 je 8 kroz 1 puta 5 kroz 6. Evo ga, vam je ovo ovdje dio. G na 26 podijeljeno sa g na drugu je g na 26 minus 2. E sad, ovo je ubrzavanje, koliko ćete vi to iskužit, morate probati, morate riješiti puno zadataka da uhvatite svoj grif. Da vidimo ovo, men, isti taj postupak, znači ako vam ovaj moja drugi i treći korak su suvišni, možete odmah ići u ovaj četvrti korak, znači možete odavdje ići ovdje dole. Tu. Znači imate 23 sedmine puta recipročno 14 kroz 46, to imamo tu. X na 73 podijeljeno s x na 15 je 73 minus 13, nije, pardon, ne, tu je x na 13, ne? I y na 3 podijeljeno sa y na 3, to mi je ovdje. Znači sad imamo minus 3 kroz 1 pišemo, podijeljeno sa 46, to je puta 14 kroz 46. X na 15, to je ovaj tu, podijeljeno sa x na 13 je ovo tu i tako dalje. Ako vam nije jasno, javite mi se na mail. To je to.